Lucija Čulina slijepa je od rođenja. Supruga je majka i baka. To što ne vidi nikada nije smatrala nepremostivom barijerom. U Hrvatski savez slijepih dolazi 10 godina, a uključila se u edukativne, kreativne i psihološke radionice. Vizal radionicu polazi 2 tjedna. A ako se vi družite i komunicirate sa ljudima, vi ćete sebe uzdignuti, a nećete plakati nad sobom. Nego ćete se dignuti i stvoriti i vidjeti da ste i vi osoba vrijedna dostojanstva i da možete, iako ne vidite, ali da vam se svijet pruža na dlanu i da možete biti sretna sa malim stvarima. Kao je, na primjer, što sam radila, evo, što smo radili izradu, učila Fima Masu, evo, kakav divni brošić sam napravila, ja sam sretna, ja ga ponosno nosim. U 7 Vizal radionica polaznicima se nude prilagođeni sadržaj za učenje, jačaju njihove socijalne i profesionalne vještine. Radi na samopouzdanju. Pa najčešće je zapravo problem na neki način izolacije, znači povezan sa marginalizacijom koja ta populacija doživljava u društvu, pa naravno manjak informacija šta je uopće dostupno. Često se radi o osobama koje su u kasnijoj životnoj dobi izgubile vid, dakle susreću se sa cijelim nizom problema koji su im do tad bili potpuno nepoznati. Često se mogu osjećati suvišni, kao teret drugim ljudima, tako da dolazak na ove radionice im pruža to da mogu razmijeniti međusobno svoje vlastite iskustva i pomoći si na neki način sa tim. Ono što može slijepu ili slabovidnu osobu potaknuti na samostalnost jesu taktilna i glasovna pomagala. Cijene tih pomagala nisu male. Troškove uglavnom plaćaju korisnici, samo malobrojne pokriva zavod. Većina ih se može isprobati i nabaviti u Savezu. Ono što mi uvijek volimo ljudima da brinu o svom zdravlju, ovo je znači govorni tlakomjer koji može spasiti život nekom od naših članova. Znači nabava pomagala koja su govorna ili koja mogu imati sasvim nekakvu svakodnevnu upotrebu tipa sat na brajici za slijepe. Tu ima i raznih kućanskih pomagala, različite menzure koje mogu olakšavati svakodnevni život slijepih osoba. U radionice je uključeno 120 starih osoba, a istodobno se provode u Hrvatskoj, Austriji, Slovačkoj i Velikoj Britaniji. Nama je to prvi projekt koji zapravo radimo sa Europskom unijom slijepih, sa drugim savezima slijepih iz Europe. I zapravo tu vidimo jednu lijepu šansu da kroz ovaj projekt uđemo u sve te finese koji su značajne u aplikaciji i provođenju projekata koje financira Europska komisija, kao što financira i ovaj projekt. I druga stvar što je osobito važno, znači bitni su nam naši korisnici, naši članovi starije životne dobi, da ćemo mi model i metode ovog projekta koji je sad na nivou Europske unije zapravo prenijeti i u nastavku provoditi u Hrvatskoj po našim županijama, odnosno po našim temeljnim udrugama kojih u okviru Saveza djeluje ukupno 27. Osim poticanja na cjeloživotno učenje, ovakvim projektima ove seniore nastoji se osnažiti i potaknuti na aktivnije sudjelovanje u društvu. Jer prelako se odričemo njihovih te potencijala starijih osoba općenito.